U studiju mi se pridružio vanjsko-politički analitičar, suosnivač Foruma za vanjsku politiku i sveučilišni predavač Božo Kovačević. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan. Kako vam u ovom trenutku djeluje situacija koja je nadrasla zonu političkih konstrukcija ili analiza u ipak slučaju u kojem čini mi se u konačnici, ako uspoređujemo s nekim drugim istragama, je Trumpova odgovornost još i najmanja? Pa, meni ovo izgleda kao neka vrsta testa američkog pravosuđa. Doista je smiješno što je podignuta optužnica u vezi sa ovim relativno minornim slučajevima, ako na umu imamo 6. siječnja, što je bio pokušaj državnog udara, ili pritisak na šefove izborne administracije u Georgiji, gdje je Trump otvoreno tražio da se revidiraju, odnosno da se lažiraju rezultati izbora. Možda je bilo najlakše prikupiti dokaze za podizanje ove optužnice, jer sjetimo se da je zapravo na temelju identične optužnice bivši Trumpov odvjetnik Cohen bio osuđen. I on je, čini se, krunski svjedok u ovom slučaju. Njegov argument je vrlo jednostavan. Ako sam ja optužen za to, a u presudi na temelju koje sam ja osuđen je pisalo da sam radio po Trumpovim instrukcijama i ako sud uvaži sve ove dokaze koje sam ja iznio u istrazi, onda kao što sam ja bio u zatvoru i Trump treba biti u zatvoru. Inače, slikom ćemo sada otići pred zgradu okružnog tužitelja u New Yorku. Televizijske ekipe su tamo i pokušavaju zapravo još od jučer, navečer po našem vremenu, dobiti bilo kakvu službenu reakciju. U svakom trenutku su spremni. Je li možda okružni tužitelj u New Yorku bio u lakšem položaju ili je to možda i politički lakša priča, jer je ovo ipak najslabiji slučaj iz Trumpove perspektive kada je riječ o mobilizaciji pristaša. Ako i kad se podigne optužnica za 6. siječnja, tu mi se čini vrlo lako Trumpu moguće mobilizirati pristaše. Ali ako ovdje imamo glumicu iz filmova za odrasle koja je bila plaćena crnim novcem kako bi šutila o tome da imala aferu s njime, a kako to ne bi njemu naštetilo u konzervativnim glasačkim krugovima, čini mi se da tu je da je to najteži mogući scenarij za mobilizaciju pristaša na ulicama. Pa što se tiče njegovih najvatrenijih pristaša, ja mislim da nema takvog skandala koji bi ih mogao odvratiti od podrške Trumpu. Ali ono gdje ovaj slučaj može Trumpu naštetiti, to su zapravo oni koji nisu sljedbenici Trumpa, ali na izborima će radije glasati za njega nego za nekog demokratskog kandidata. Dakle, dio one šutljive većine na koju, zbog koje zapravo stranke i vode izbornu kampanju. Ako među onima koji su prije glasali za Trumpa i koji općenito glasaju za republikance, ima mnogo onih koji su privrženi tradicionalnim vrijednostima, onda će se oni zgražati nad ovakvim slučajem. S tim da je jasno da Trump želi i ovaj slučaj politički zloupotrijebiti. I on želi pokazati da je slučaj pokrenut s namjerom da ga se onemogući u kandidaturi, premda zakon ne određuje da se predsjednik protiv kojeg se vodi postupak, da se osoba protiv koje se vodi postupak ne može kandidirati. Time on na neki način obmanjuje javnost. I on zapravo demokratima pripisuje način razmišljanja koji je njemu svojstven. Jer treba se sjetiti na koji način je Trump pokušao zloupotrijebiti diplomaciju i pravosuđe ne bi li eliminirao Joea Bidena iz izborne kampanje 2020. godine. On je kao predsjednik Sjedinjenih Država odbio potpisati nalog za izvršenje odluke Kongresa o slanju 300 milijuna dolara pomoći Ukrajini, uvjetujući da mu prije nego što on potpiše taj nalog, predsjednik Zelenski pošalje dokaze protiv Bidenovog sina. I to je bio predmet prvog impeachmenta protiv Trumpa. Dakle, za Trumpa je normalno
normalno da sve što mu stoji na raspolaganju bude zloupotrebljeno. On pretpostavlja da tako radi i demokratska administracija i sad je pitanje kome će birači vjerovati. Jednako tako čini mi se da možda i njegovi konkurenti koji pretendiraju na republikansku nominaciju možda također trljaju ruke, jer ovaj slučaj gura Trumpa upravo tamo gdje ga oni i priželjkuju, a to znači daleko od neke ozbiljnosti, u neku zonu obskurnih tabloidnih priča. Točno, ali guverner Floride je prvo izjavio da on neće angažirati policiju koja je pod njegovim nadzorom da sudjeluje u ekstradiciji Trumpa ako on odbije pojaviti se na sudu, i isto tako je to proglasio političkim procesom. Šef republikanske većine u predstavničkom domu, kao i niz istaknutih republikanskih političara, su, uključujući čak i Mike'a Pence'a, su iskazali zgražanje nad činjenicom da je učinjen presedan, da je prvi put u povijesti podignuta optužnica protiv bivšeg predsjednika. I znamo da je Trump uputio poruku republikanskim čelnicima Kongresa da očekuje njihovu podršku u pravosudnom procesu. Što očekuje? Da lažno svjedoče ili da onemoguće provedbu sudskog procesa? Pritom, sjetimo, još jednom moram podcrtati, riječ o procesu koji se temelji na pravomoćnoj presudi protiv Trumpovog operativca koji je, dakle, sve ovo odradio i koji je svjedočio da je zapravo odradio u koordinaciji sa Trumpom. Jeste li spremni spekulirati hoće li se pojaviti utorak ovdje na ovom ulazu u ovu zgradu? Hoće li pokušati činjenicu da se mora fotografirati za policijski dosije, ostaviti otisak prstiju, dati DNK uzorak, iskoristiti da se prikaže kao žrtva, ili njegov ego toliki da on čak nije spreman niti iskoristiti mogućnost da to pretvori u predstavu u svoju korist? Pa evo, ja mislim da to ovisi o njegove procjeni koji će mu postupak doniti više političke koristi. Ako sam dobro razumio, njegova obrana pregovara sa tužiteljstvom i policijom o načinu na koji će se on tamo pojaviti, što to pretpostavlja da je on ipak voljan doći na taj sud. Ja pretpostavljam da će on i samo to ročište pretvoriti u šov koji će pokušati iskoristiti za svoju korist. On optužuje generalno pravosuđe da je korumpirano, osobito ovaj tužitelj. On govori o progonu vještica. On sam je tijekom svog mandata umnogome doprinio gubitku povjerenja u sve državne institucije, uključujući i pravosuđe, i jasno je da će se on na sudu ponašati kao da je to nevjerodostojna institucija. Može li razvoj događaja po vama vezano za ovaj slučaj, a kao što je govorio malo prije ovaj američki analitičar, utjecati na spremnost drugih tužitelja da naprave taj zadnji korak u slučajima koji oni istražuju? Ja moram priznati da je meni potpuno nejasno zbog čega Donald Trump daleko prije nego što je postao republikanski kandidat za predsjednika već nije bio na odgovarajući način pravosudno tretiran. Znamo za aferu sa onim kockarnicama u Atlantic City-u koje su bile pred bankrotom. Donald Trump je najprije sebe lažno predstavljao kao iznimno uspješnog biznismena. Na temelju te reklame je prikupio novce za dioničko društvo koje je osnovao, u kojem nije bilo ni jednog njegovog dolara. Sve su bili novci dioničara, i onda je on kao šef uprave tog društva od sebe otkupio te kockarnice koje su bile osuđene na bankrot, i na koncu je to dioničarsko društvo propalo, bankrotiralo. Svi dioničari koji su mu povjerovali izgubili su. Sjetimo se Trump University, sveučilište koje nije imalo
pravo javnosti. Diplome tog sveučilišta nisu bile priznate. Nijednom studentu nije bila vraćena školarina unatoč tome što je to bila evidentna prijevara. I ove velike afere koje se mogu podvesti pod zloupotrebu vlasti i pokušaj državnog udara. Ja pretpostavljam, za ove njegove poslovne makinacije prije nego što je postao republikanski kandidat, ne znam zašto pravosuđe nije reagiralo, ali za ove slučajeve koji su politički impregnirani, da tako kažem, mogu pretpostaviti da se tužitelji ustručavaju podignuti optužnicu dok nisu sasvim sigurni da će proći na sudu. I pretpostavljam da imaju problema sa svjedocima, vjerodostojnim svjedocima ili možda nekim dokazima koji bi bili nepobitni. I koji potencijalno onda, naravno, u slučaju da se ta optužnica razleti na sudu, mogu doista biti onda ozbiljno gorivo Donaldu Trumpu, njegovim novim političkim ambicijama. Točno. Općenito, položaj pravosuđa u Americi je prilično dvojben. Vrhovni sud nije samo pravosudno tijelo u Americi. Vrhovni sud ima i ovlasti koje su u našem sustavu u nadležnosti Ustavnog suda. Tako da se tamo čisto pravosuđe miješa gotovo sa zakonodavnom djelatnošću, jer presudama Vrhovnog suda se stavljaju izvan zakona, izvan snage zakoni koje su pojedine države usvojile. Tako da je taj sud ima i djelomično zakonodavnu ulogu. I državni tužitelji su zapravo u jednom drugčijem položaju u odnosu na evropsku praksu, riječ je ta opet o izbornim funkcijama. Točno. I to je jedan od razloga zašto Trump tako olako izriče optužbe na račun ovog okružnog tužitelja, jer je on demokrat. I do toje pozicije je došao na izborima, a ne kao državni službenik. I to su problemi s kojima se Amerika suočava. Ja mislim da je Donald Trump s jedne strane izraz postojanja problema u američkom društvu, ponajprije političkih problema, a s druge strane on sam je do te mjere radio na diskreditaciji svih institucija da je nakon ovog slučaja doista sve moguće. Ako se dogodi da ovaj slučaj padne, to može poslužiti kao politički argument protiv demokrata koji organiziraju neuspješne političke procese. Ako Trump pobjedi na predsjedničkim izborima, to njemu može biti povod da on inicira podizanje optužnica ne samo protiv Bidenovog sina, nego naprosto protiv onih koji mu se ne sviđaju, jer koliko ja razumijem, on i sud i sudove shvaća kao instrumente za ostvarivanje poslovnih i političkih planova, a ne kao autonomne institucije koje sude po zakonu. Jedan od problema na koji često ukazuju komentatori američkih medija je taj da se na ovom slučaju testira da li je zakon jednak za sve. A svi republikanci listom odgovaraju, to je bez presedana da se sudi bivšem predsjedniku. Ako je bez presedana, to ne znači da je apsolutno isključeno. A osim toga, postoje slučajevi kad su predsjednici bili suočeni sa mogućnošću kaznenog gonjenja, recimo Nixon, ali je njegov nasljednik Ford je amnestirao Nixona od kaznene odgovornosti. Da Ford to nije napravio protiv Nixona, bi vjerojatno bila podignuta optužnica zbog one afere prisluškivanja. I naravno, lakoća kojom se prilagođavaju teze ostaje pomalo i neshvatljiva, čini mi se, ovdje iz naše europske perspektive, jer zakon je jednak za sve osim za našeg bivšeg predsjednika. Ali iz povijesne perspektive u Americi, sjetimo se Nixona, bio je prisiljen dati ostavku jer je pouzdano znao kakav će biti ishod impeachmenta. Nakon toga je on de facto isključen iz republikanske stranke i on nije mogao računati na obnavljanje svoje političke karijere.
Trump je sad popularniji nego ikad. To znači da se raspoloženje građana promijenilo, a po mom mišljenju to znači da su erodirali ponajprije moralni kriteriji da o drugima ne govorimo. Zamolit ću vas da prokomentiramo još jednu situaciju na drugom kraju svijeta, puno bliže nama, u Ukrajini, koja je direktno izložena svakodnevno ruskim napadima. Danas summit u Kijevu, na kojem uz ostale sudjeluju i hrvatski premijer Plenković i slovenski premijer Golob. Minimalni video signali, odnosno minimalne vijesti, dolaze i sa odgodom iz Kijeva, naravno zbog sigurnosnih razloga, ali evo izjave koja je nedavno stigla iz Kijeva. Premijer Plenković. Dear citizens of Bucha, dear Ukrainian friends, we came here at the first anniversary of liberation of Bucha. This is my second time to be in this city and to recall the atrocities that Russian occupiers committed here in just 1 month at the beginning of Russia's aggression against Ukraine. And these crimes that were committed here in Bucha showed the true face of Russian aggression. If there was anyone in the international community that had any doubts, any thoughts, what was not clear or what was not evident, for us it was evident from the first day of the morning of the 24th of February, I think that Bucha showed what was the real objective. The real objective was the intimidation of Ukrainian people, committing crimes, promoting fear. The democratic world will remain strong in support of Ukraine because the cause is right, the values are right, and you deserve your country to be territorially integrated and your temporarily occupied territories to be liberated. That's why our support to Ukraine, whether it's political, economic, financial, humanitarian, or military, will continue and it will remain to be sustainable. The crimes which were committed, they require punishment. They require justice and they require accountability. And this accountability has to be shown at the national level, but also internationally. That's why today, on your initiative, we shall also commit with the declaration of Bucha that the crimes should be punished and no one who has committed them should leave unpunished. Iza mene je karta koju objavljuje stranica Live View Map i koja dočarava situaciju, odnosno atmosferu u kojoj se održava ovaj summit u Kijevu. Koliko politički znači Zelenskom, iako ovo nisu lideri najvećih europskih zemalja, ali jest jedna ipak politička poruka kontinuirane podrške koju čini mi se i ruski narativ stalno pokušava dovesti u pitanje. Da, svakako to je nešto što je Zelenskom ugodno čuti, ali ja mislim da je ovaj posjet zapravo važan i za slovenskog premijera kao i za našeg, da se i oni pokažu na široj međunarodnoj sceni kao vjerodostojni predstavnici Ujedinjenog zapada, recimo to tako. Retorika je već uobičajena, može se reći da je naš premijer igrao na sigurno, nije rekao ništa što se od njega ne bi očekivalo i rekao je istinu o zločinima počinjenima u Buči i ne samo u Buči, nego u drugim dijelovima Ukrajine. Rekao je da ti zločini trebaju biti kažnjeni i sad da nije premijer, da je naprosto analitičar međunarodnih zbivanja, onda bi rekao i to kao što su trebali biti kažnjeni i drugi usporedivi zločini, a nisu. Recimo 130 tisuća žrtava američkih dronova kojima su gađali teroriste, pa su usput poubijali svadbe i pogrebe. Među tima poginulima je bilo i djece. Ili sjetimo se Guantanama, primjerice, potpuno ilegalna uhićenja u cijelom svijetu, potpuno ilegalno transportiranje tih zatvorenika, među kojima je bilo i djece, vrlo mladih.
potpuno ilegalan tretman tih ljudi bez ikakve pravne zaštite i ikakvih prava koja su inače zajamčena američkim ustavom i američkim zakonima. I k tome potpisani nalog da se mučenje može primijeniti kao metoda dobivanja podataka. I to je ostalo bez reakcije ovog Međunarodnog kaznenog suda. Možda je i to razlog zašto ta fronta protiv Rusije nije proširena na mnoge od zemalja na način na koji je možda to Zapad priželjkivao, koje su bile izložene takvom tretiranju strane SAD-a. Kad sam već spomenuli Goloba, zanimljiv detalj kako se priča o Ukrajini koristi na unutarnje političkoj slovenskoj sceni. Kad se pročulo da Golub namjerava otići u Ukrajinu, onda je svega nekoliko dana neočekivano prije njega tamo osvanuo Janša. Pa da, dobro, Janša je još i kao premijer podržavao Ukrajinu, tako to samo znači da Janša nikad ne odustaje, jer očito da je Janšina posjeta povezana sa njegovim političkim ambicijama unutar Slovenije. Ne vidim koji bi drugi razlog mogao biti. Gospodine Kovačević, puno hvala na ovoj analizi. Božo Kovačević iz Foruma za vanjsku politiku analizirao je prije svega situaciju u SAD-u.